djeca su vam to i pokazala na samom početku onom pjesmom, da je to za nas jedan poseban dan. Nadam se da ćete nas uskoro opet brzo posjetiti i mi ćemo vas uvijek dočekati raširenih ruku i vedrog srca, kao što mi mali to najbolje. I još jednom hvala vam. Hvala. Evo, baš smo sretni. Jedna mala školica, dječija. Ali ko je još biskupa poznat? Za Novoškog mlata, ne znam ja. Ti je onda Ilija. A, to se Ilija zove, ne mati. Ali znate li vi kojeg svetog biskupa? Kojega? Sveti Papa, evo i on, ali ima li još koji sveti? Sveti Zlatko! A jeste vi čuli za svetog Nikolu? Je li on voli biskup? Da! A jeste vi meni ima li još koji biskup kojeg mi ovdje slavimo? Sveti Zlatko! Sveti Zlatko! Sveti Zlatko isto biskup, bravo! Dobri što? Ajde, ko je? Nije baka, ko je? Ko je? Hvala lijepa, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svagdanji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.